Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Nastavlja se globalna makroekonomska i geopolitička neizvjesnost izazvana sukobom na Bliskom istoku. Zadnjih dana radnog tjedna sve su klase imovine u crvenom, a iznimka nije ni kripto. Obrazac je identičan već mjesec dana. Napadi, potom vijesti o deeskalaciji, pri čemu tržišta lagano skoče, i potom o novoj eskalaciji, na što reagiraju padom. I tako u krugu. U najnovijem činu ove drame, Washington produžio rok Iranu za postizanje sporazuma o prekidu vatre za 10 dana i rekao da pregovori idu vrlo dobro, da bi potom Wall Street Journal izvijestio da Pentagon razmatra slanje do 10.000 dodatnih kopnenih vojnika na Bliski istok i sva tržišta gurnuo u minuse. Naravno, sukob koji je rezultirao vjerojatno najvećim šokom opskrbe ikada za globalna tržišta sirove nafte, snažno podgrijava scenarij rasta inflacije te posljedično globalne recesije, podiže prinose državnih obveznica i investitore gura od rizičnije imovine. U takvom kaosu Bitcoin i kripto tržište generalno drže se čak i iznenađujuće dobro. BTC jest u petak zaronio na $66.000 s priličnim izgledima za daljnji pad, no pozitivna je činjenica da se i dalje drži iznad minimuma od 6.2. kada je nakratko pao na svega 60k. Razlog toj otpornosti vjerojatno je pojačana adopcija institucija i cijeli niz fundamentalno značajnih vijesti koje u pozadini djeluju kao štit, iako od sve ove buke ne dolaze u potpunosti do investitora. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Svi čekaju pad Bitcoina na $50.000, no hoće li ga i dobiti? Metrike signaliziraju da je dno vrlo blizu. Institucije nestaju sa adopcijom BTC-a. Mirovinci u SAD-u i Australiji planiraju izlaganje prema kriptu. Fannie Mae će pak dopustiti kripto kao kolateral za hipotekarne kredite. Strategy prikuplja novih $44 milijarde za kupnju vodeće kripta. Novi zastoj oko Clarity-a. Coinbase ponovno uskratio podršku nacrtu ključnog kriptozakona u Sjedinjenim državama. Tether po prvi puta otvara svoje knjige jednoj od 4 velike revizorske tvrtke, konkretno KPMG-u. Dejan Rogulja donosi svoje prognoze kretanja cijene Bitcoina, a Vedran Mijatović objašnjava sve o Canton Networku, blockchainu dizajniranom za velike institucije poput Goldman Sachsa, Deloitte i BNP Paribas. I da, tržište digitalne imovine palo je na najniže razine u više od 2 tjedna, baš kao što je Bitcoin zabilježio svoj dvotjedni minimum, no kripto i dalje izvedbom od početka rata u Iranu nadmašuje ostale klase imovine poput plemenitih metala i američkih dionica. Primjerice, zlato je, kao imovina koja bi usred makrošoka i geopolitičkog kaosa trebala nadmašiti sve esete, u utorak zaokružilo 10 dana pada, što je bio najduži negativni niz od 1920. godine, dakle u više od stoljeća. Prethodno je zlato praktički iz dana u dan rušilo svoj cjenovni rekord. Inače, povijesno gledano, BTC je imao tendenciju zaostajanja za plemenitim metalom u tržišnim ciklusima. Naime, zlato obično predvodi s početnim rastom, a zatim se konsolidira, omogućujući Bitcoinu da ga sustigne i potom nadmaši. Iako taj obrazac nikako nije garant da će se povijest ponoviti, čini se da je BTC doista blizu pronalaženja svog dolarskog dna, nakon čega bi trebao slijediti oporavak. I dok je vodeći kripto trenutno gotovo 50% udaljen u odnosu na rekordnih $126.000 dosegnutih 6.10. prošle godine, dok tržištem i dalje vlada ekstremni strah, a analitičari zazivaju još jednu dublju korekciju prije dostizanja konačnog cjenovnog dna, neke metrike i neke vijesti sugeriraju da bi ta točka uskoro trebala biti apsolvirana. Primjerice, ponuda Bitcoina u dobiti trenutno iznosi 60% nakon što je početkom prošlog mjeseca pala na 50%, što je bila najniža razina od starta 2023. Zašto je to bitno? Pa zato što su slični uvjeti u prošlim ciklusima prethodili snažnim uzlaznim kretanjima. Tijekom proteklih 5 godina, raspon profitabilnosti od 50 do 60% više je puta obilježio razdoblja preokreta i popuštanja pritiska prodaje. No važno je napomenuti da ova metrika ne određuje dno cijene, već signalizira mogući skori zaokret trenda.
Kada je riječ o samom dnu, naravno, nemoguće je procijeniti koliko bi ono moglo iznositi. Neki katastrofičari spominju svega $10.000, za one pak ekstremnije, Bitcoin ide i na nulu, no ako se pogledaju objektivni pokazatelji, taj bi raspon mogao biti između 50 i 60k. U tom kontekstu treba spomenuti objavu na X-u jednog od pionira Bitcoina, izvršnog direktora Blockstreama, Adama Becka, koji je primijetio da je široko praćeni tehnički pokazatelj, konkretno 200-tjedni pomični prosjek Bitcoina, službeno premašio granicu od $59.000. Povijesno gledano, ta je metrika funkcionirala kao granica tijekom brutalnih medvjeđih tržišta. Naime, ovaj pomični prosjek tradicionalno djeluje kao osnovna razina podrške. Na ovoj razini obično se odvija institucionalna i maloprodajna akumulacija. S obzirom na to da se taj 200-week moving average sada popeo na $59.000, to bi trebalo značiti da je malo vjerojatno da će vodeći kripto skliznuti ispod te cijene. Naravno, 200-tjedni pomični prosjek općenito se smatra krajnjom sigurnosnom razinom, ali nije potpuno nepogrešiv. Bitcoin je zapravo u prošlosti u nekoliko ozbiljnih navrata pao ispod ovog prosjeka. Najznačajniji proboj dogodio se tijekom zloglasnog sloma poznatog kao crni četvrtak u ožujku 2020. godine. BTC je pretrpio snažan pad koji je direktno prošao kroz 200-week moving average, iako je brzo izveo dramatičan oporavak u obliku slova V i nakon toga povratio tu razinu. Bitcoin je također proveo znatnu količinu vremena trgujući se ispod prosjeka tijekom najdubljeg medvjeđeg tržišta 2022. godine. Ali tu treba naglasiti da su ovi proboji bili anomalije koje su označile konačna dna ciklusa. Bitna će komponenta eventualnog oporavka biti i izlazak investitora iz apatije. Naime, otkada je BTC dosegao najnižu razinu blizu $60.000, tržište se nalazi u fazi bez definiranog smjera koja je iscrpljujuća, jer dugotrajno bočno djelovanje melje i bikove i medvjede kroz ponovljene lažne proboje. Pritom dio investitora vidi akumulaciju ispod površine, drugi pak vide tržište koje čeka jasnoću prije nego što se odluči za smjer. Digitalna ekonomija više nije budućnost. Ona se događa sada. Pa kako je sve krenulo? Neka legenda kaže otprilike u početku bijaše Bitcoin, no to nije sasvim točno. Zapravo prije Bitcoina postoje cijeli niz pokušaja da se dođe do te svojevrsne revolucije koju je prvi kripto donio. Ali poznajete li pravila igre? Znate li kako funkcionira kripto i blockchain? U banci kad izgubite karticu zovete podršku. U kriptu kad izgubite ključ gubite kompletnu imovinu. Ovo zahtijeva promjenu načina razmišljanja. Vi niste samo korisnik, vi ste vlasnik i čuvatelj vaše imovine. Dobrodošli na Block 3, vodeću edukacijsku platformu koja se vodi kroz sve sfere ove moćne tehnologije. Tehnologije koje se margina snažno zagazila u mainstream. Dakle, evolucija nije završena. Ona tek ulazi u fazu u kojoj blockchain postaje infrastruktura iza kulisa, nevidljiva, ali ključna za funkcioniranje digitalnog svijeta. Kroz 3 strukturirane razine podijeljene u video module svladat ćete sve, od sigurnog čuvanja digitalne imovine i tehničke analize. Većina početnika pita, hoće li cijena ići gore ili dolje? Ispravno pitanje je, ako cijena krene protiv mene, gdje sam pogriješio? Preko krovne EU regulative MiCA, pa do naprednih DeFi protokola. Tko zapravo posjeduje vaš novac? Ako bi cijela kriptoindustrija morala stati u jednu rečenicu, bila bi to ova: ne vjeruj, provjeri, odnosno izvorno don't trust, verify. Ne propustite naučiti ključne aspekte tehnologije budućnosti, te uz vodstvo provjerenih mentora steknite znanje potrebno za sigurno, strateško i profesionalno upravljanje digitalnom imovinom. Tehnička analiza pokazuje priliku, on-ramp i off-ramp pokazuju stvarnost. Block 3, tvoja edukativna platforma za digitalnu ekonomiju. Provjeri kurikulum i kreni već danas.
Dakle, nalazimo se u konsolidaciji koja trenutno ipak više naginje ka klizanju prema nižim vrijednostima. No, kao što sam rekao uvodno, kada bi se argumenti za rast naspram onih za pad realno sagledali, dugoročno gledajući jednostavno dileme ne bi trebalo biti. Nakon što nadvlada trenutačnu slabost, Bitcoin ide prema gore. Pa koji su ti neki argumenti? Primjerice, spominjući Bernsteinovu procjenu cijene BTC-a od $150.000 do kraja ove godine, analitičari Bloomberga rekli su da podaci pokazuju da se institucionalni investitori masovno vraćaju u vodećem kriptu, što pojačava mišljenje da je BTC dosegnuo donju cjenovnu granicu, a potom su tu i ETF-ovi koji unatoč ovotjednim minusima posljednjih tjedana bilježe priljeve u milijardama dolara. Daljnji dokaz povratka institucija na kriptotržište došao je od bankarskog diva Morgan Stanleya koji pokreće svoj spot Bitcoin ETF. U četvrtak je pak predloženo pravilo koje bi dopustilo mirovinskim fondovima u SAD-u da ulažu u kripto, a isti je dan najavljeno da će ključna hipotekarna institucija u SAD-u, Fannie Mae, omogućiti zajmove pokrivene BTC-om ili USDC-om. Ponuda omogućuje investitorima koji drže Bitcoin da otključaju zarobljenu likvidnost bez prodaje ili generiranja oporezivog događaja. A tu je naravno i Strategy koji je otkrio planove za prikupljanje kapitala za kupnju dodatnih 44 milijarde dolara težak BTC. Pa krenimo redom. Iako se možda na prvi pogled čini da se institucionalna potražnja za Bitcoinom hladi nakon snažnog početka mjeseca, a s obzirom na ovotjedne rezultate spot BTC ETF-ova i najveći jednodnevni odljev u više od 20 dana u četvrtak, težak $171 milijun, ako se pogleda šira slika, ovi su proizvodi privukli više od 2 milijarde dolara između kraja drugog i sredine ovog mjeseca, izbrisavši gotovo sve godišnje minuse i pokazujući ono što analitičar Bloomberga Eric Balchunas naziva nevjerojatnom snagom, a s obzirom na pad cijene Bitcoina više od 40% u odnosu na all-time high. Naime, kada je cijena zlata pala za 40% prije otprilike 10 godina, oko trećine ulagača je izašlo s tržišta zlatnih ETF-ova, što ovdje nije slučaj, primjećuje Balchunas. Štoviše, IBIT, BlackRockov spot Bitcoin ETF, prema Bloombergovom se analitičaru nalazi među 2% najboljih ETF-ova po priljevima od početka godine. Ako se ovakva izvedba nastavi, stručnjaci vjeruju da bi sa stabiliziranim makro i geopolitičkim izgledima to moglo izazvati produženi rast Bitcoina i šireg kriptotržišta. Što se Morgan Stanleyovog ETF-a tiče, njegovo je lansiranje samo pitanje dana i prema nekim bi procjenama mogao osloboditi potražnju od čak 160 milijardi dolara i to u scenariju umjerene alokacije portfelja. Naime, Morgan Stanley nadgleda oko 8 bilijuna dolara imovine pod upravljanjem i preporučuje alokaciju BTC-a do 4%. Alokacija od srednjih 2% predstavljala bi tih 160 milijardi dolara, što je otprilike 3 puta više od trenutno najvećeg spomenutog BlackRockovog IBIT-a. Treba navesti i procjenu analitičara Grayscale-a da se manje od 0,5% američkog procijenjenog bogatstva trenutno nalazi u kriptovalutama, što ostavlja značajnu prednost za rast tržišta digitalne imovine. A Strategy je pak ovog mjeseca potrošio milijarde dolara na Bitcoin, pri čemu je u posljednjih 30 dana kupio otprilike 45.000 komada. To je najbrži tempo akumulacije od travnja 2025. Ovaj tjedan taj najveći korporativni vlasnik BTC-a objavio akviziciju novih 1031 komad, čime su njegove zalihe dosegle 762.099 bitcoina. Ono što je zabrinjavajuće je da Strategy sada sa tržišta skida gotovo kompletnu količinu vodećeg kripta ako se pogledaju trezorske kompanije. Udio kupnje svih ostalih datova pao je naime na svega 2%. Dakle, rezultat je daljnja koncentracija koja će se, prema svemu sudeći, samo dodatno produbiti, s obzirom da je Strategy u ponedjeljak predstavio planove za izdavanje običnih i povlaštenih dionica u vrijednosti od 44 milijarde dolara, što je naravno potez s ciljem opskrbe svog stroja za kupnju Bitcoina gorivom za buduće kupnje. Pa ajmo sada na Fannie Mae koji će uskoro omogućiti korištenje Bitcoina i USDC-a kao kolaterala za američke stambene kredite, što je potez koji bi mogao temeljito promijeniti način na koji vlasnici digitalne imovine pristupaju američkom tržištu nekretnina.
Novi hipotekarni proizvod omogućit će zajmoprimcima da založe kripto udjele prilikom osiguranja kredita umjesto da likvidiraju svoje pozicije kako bi financirali polog. Ovdje je manje važan sam proizvod, a više tko ga odobrava. Naime, Fannie Mae podupire ogroman udio američkih hipoteka, a njezine odluke o procjeni rizika utječu na cijelu industriju kreditiranja. Kada Fannie Mae ažurira svoje smjernice, zajmodavci diljem zemlje slijede taj trend, što ovu najavu čini potencijalnom prekretnicom za integraciju kriptovaluta u potrošačke financije. I to ne nišnim fintech eksperimentom, već institucionalnim zelenim svjetlom od strane okosnice američkog stanovanja. A osim ranije spomenutih američkih mirovinskih 401k planova, koji će se uskoro smjeti izložiti kriptu, tu su i oni australski. Prema izvješću Bloomberga, tamošnji mirovinski fond HOS Plus istražuje hoće li svojim članovima otvoriti put do Bitcoina i druge digitalne imovine. Ovim bi potezom mirovinski div vrijedan $105 milijardi bio među malom skupinom globalnih mirovinskih fondova koji su spremni preuzeti izloženost kriptovalutama. A slično primjeru Fannie Mae, čim takav jedan superfond uđe u kripto, postoji velika vjerojatnost da će ga slijediti i ostali australski pandani. A odjeknuo je ovaj tjedan i vijest da David Sacks odlazi s mjesta takozvanog AI kriptocara Bijele kuće, završavajući kratak mandat koji je pomogao preoblikovati pristup američke vlade digitalnoj imovini. Sacks je rekao da je njegovo vrijeme kao posebnog vladinog zaposlenika završilo nakon što je dosegnulo ograničenje od 130 dana, no i dalje ostaje uključen u administraciju kao supredsjedatelj Američkog predsjedničkog vijeća savjetnika za znanost i tehnologiju, gdje će savjetovati o širem skupu tehnoloških pitanja. Tijekom svog mandata u Bijeloj kući, Sacks je odigrao središnju ulogu u oblikovanju kriptoagende, ali je ostavio nekoliko važnih zakonodavnih napora nedovršenima. Prvenstveno je tu riječ o zakonu o strukturi kriptotržišta ili Clarity. A Clarity se suočava s novim neuspjehom jer se jedan od ključnih dionika sa strane kriptoindustrije, najveća američka burza Coinbase, ponovno usprotivio najnovijoj verziji kompromisa o prinosu stablecoina. Kompromis banaka i dijela kriptoindustrije postavlja široku zabranu nagrada za stablecoine, ograničavajući isplatu prinosa na nagrade temeljene na aktivnostima koje nisu ekvivalent kamatama na bankovne depozite. A upravo su prinosi na stablecoine glavni kamen spoticanja u donošenju Claritya. Najnoviji kompromis zabranio bi prinos koji se nudi izravno ili neizravno na pasivnim stanjima stablecoina. Međutim, i dalje bi mogao dopustiti nagrade temeljene na aktivnostima vezanim uz promocije ili korisničke programe. Ili kako je to sročeno, predlaže se zabrana svega što je ekonomski ekvivalentno kamatama na stanja stablecoina. Prijedlog bi također naložio SEC-u, CFTC-u i Ministarstvu financija da u roku od godinu dana definiraju dopuštene nagrade i pravila protiv utaje. Problematičan je i vremenski horizont, jer dobar dio aktera smatra da bi neuspjeh izglasavanja u Senatu u razdoblju od 13. do 24. rezultirao odgodom donošenja tog ključnog zakona o digitalnoj imovini do 2027. Inače, Clarity između ostaloga definira 3 kategorije kriptoimovine: digitalnu robu, potom imovinu investicijskih ugovora te dopuštene platne stablecoine. Prema prijedlogu, digitalna roba bi spadala pod CFTC. Imovina investicijskih ugovora bila bi stavljena pod nadzor SEC-a tijekom prikupljanja sredstava, a zatim bi prešla u status robe nakon što blockchain dostigne standarde zrelosti. Konkretno, dakle, uvodi se ta ideja zrelog blockchaina, što znači da projekt može prijeći iz tretmana vrijednosnih papira na tretman robe nakon što ispuni standarde decentralizacije. Stablecoini bi ipak ostali zasebna kategorija, uglavnom definirana već postojećim Genius zakonom koji je donesen u srpnju, te koji izdavateljima stablecoina zabranjuje isplatu kamata izravno imateljima. Međutim, on ne zabranjuje platformama trećih strana, poput burzi, da nude nagrade, što banke sada zahtijevaju da se derogira upravo Clarityjem. Regulatorni ishod za prinosa stablecoina ima veliku težinu za Coinbase i druge kriptotvrtke. Coinbase je naime u 2025. godini izvijestio o prihodu od stablecoina od $1,35 milijardi, a uskoro bi trebala biti riješena i jedna od najvećih enigmi u svijetu stablecoina.
ima li Tether doista para i pokrića koliko tvrdi da ima. Naime, najveći svjetski izdavatelj stablecoina angažirao je računovodstvenu tvrtku KPMG za potpunu reviziju 184 milijarde dolara teških rezervi svog stablecoina USDT-a prije širenja u SAD. Tether će tako po prvi puta svoje knjige otvoriti jednoj od 4 velike računovodstvene tvrtke za provođenje potpune revizije financijskih izvještaja, što bi riješilo to najdugovječnije pitanje transparentnosti u industriji stablecoina. 4 velike računovodstvene tvrtke, i to Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst Young i KPMG, najveći su svjetski revizori i općenito se smatraju pružateljima određenog standarda strogosti i transparentnosti kada ih angažiraju velike korporacije. Tether je do sada njihovo angažiranje odbijao, no tvrdi da se više od 80% njegovih rezervi drži u američkim trezorskim zapisima, što bi trebalo znatno pojednostaviti proces revizija. Ostaje otvoreno pitanje hoće li tvrtka iz velike četvorke doista dati čisto mišljenje o najvećem svjetskom izdavatelju stablecoina, jer je Tetherov dosadašnji poslovni put bio prepun kontroverziji. Usamljenosti i male svakodnevne prepreke poput odlaska u trgovinu ili postavljanja aplikacija na mobitelu postaju prošlost. Na hrvatsko tržište stigao je Helpy, inovativni servis koji uz pristupačnu naknadu spaja odabrane i motivirane studente sa starijim osobama kojima je potrebno pomoć u kućanstvu ili jednostavno društvo. Bilo da je riječ o nabavci namirnica, odlasku u ljekarnu, pratnji liječniku ili pomoći oko mobitela. Helpy studenti su tu da uskoče. Svaki student prolazi kroz osobni razgovor i selekciju prije nego što postane dio tima. Cijena je fiksna, 14 € po satu, odnosno 16 € nedjeljom. Plaćanje je isključivo kartično i automatizirano unutar aplikacije, sigurno i jednostavno. Helpy preuzima logistiku kako bi obitelji svoje zajedničko vrijeme mogle provesti u druženju i razgovoru. Sve informacije potražite na helpy.social ili nazovite 099 543 4247. A investitori se i dalje nadaju sezoni altova, dok sve veći broj analitičara zauzima stav da je neki široki rast cijelog sektora malo vjerojatan. Umjesto toga očekuje se skok ograničen na uski sektor vođen narativom i fundamentalnim čimbenicima. Voditelj digitalne imovine u BlackRocku, Robbie Mitchnick, tako smatra da mnogi novi projekti neće uspjeti održati dugoročnu relevantnost. Većina toga je besmislica, rekao je Mitchnick na Digital Asset Summitu u New Yorku u utorak, misleći na ogroman broj tokena u opticaju. Kao rezultat toga, klijenti se sada usredotočuju na uski skup imovine umjesto na izgradnju širokih portfelja. Bitcoin i Ethereum dominiraju alokacijama s ograničenim interesom izvan tih imena. Što se pak ovotjedne izvedbe altova tiče, ona je kao i uvijek pratila onu Bitcoina. Do srijede je tržište izgledalo prilično dobro, pri čemu su rast predvodili altcoini usmjereni na umjetnu inteligenciju, da bi u četvrtak krenula silazna putanja. Vodeći altcoin tako u trenu snimanja videa skliznuo ispod psihološki važne razine od $2000 i uz tjednice minus od čak 6% trguje po $1998. No unatoč tome što Ether, baš kao i najveći dio kriptovaluta, ne uspjeva izaći iz višemjesečnog negativnog trenda, najveća Ethereum trezorska kompanija Bitmain nastavlja svoju agresivnu strategiju akumulacije. Bitmain je prošli tjedan kupio više od 65.000 Ethera, dovevši svoje ukupne udjele na preko 4,66 milijuna komada. Prema podacima navedenim u tržišnim izvješćima, Bitmainove Ether zalihe sada predstavljaju otprilike 3,81% ukupne ponude Ethereuma. Prvi čovjek Bitmaina, Tom Lee, naglasio je i da je kompanija stavila u staking više Ethera nego bilo koji drugi subjekt u svijetu, ili konkretno oko 67% ukupne količine u posjedu. Godišnji prihod od stakinga trenutno iznosi $184 milijuna. Međutim, projicirane nagrade mogle bi doseći $272 milijuna godišnje nakon što se poslovanje u potpunosti proširi. Također, Bitmain nastavlja razvijati svoju mrežu validatora Made in America ili Mavan. A BNB je na $612 s tjednim padom od 4,2%,
dok je XRP zaronio 6,7% na svega $1,34. Zanimljivo, ovaj minus, najveći od top 10 kriptovaluta, dolazi unatoč vijesti da je div s Wall Streeta, Goldman Sachs, Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, SEC-u, otkrio najnovije XRP udjele u 4 spot ETF-a. Goldman Sachs tako ostaje najveći institucionalni imatelj spot XRP ETF udjela s ulaganjima većim od $150 milijuna. Dakle, iako ovaj podatak naglašava dugoročno institucionalno povjerenje, cijena XRP-a ostaje više od 60% udaljena od svog all-time high-a od $3,65. Spomenimo i kako su iz upravitelja imovinom Franklina Templetona istaknuli da među institucijama raste potražnja za XRP-om kao asetom sa fundamentima, a ne kao za špekulacijom. Naime, XRP i XRP Ledger potiču korisnost kriptofinancijske infrastrukture u stvarnom svijetu i to za prekogranična plaćanja i tokenizaciju, te premošćuju jaz između tradicionalnih financija i digitalne imovine, kažu iz Templetona. Solanin Sol je na $83 s tjednim minusom od 5,9%, a top 10 ljestvicu zatvaraju TRX sa cijenom od 30 centi i plusom od 1%, te Doge koja je na 9 centi uz tjedni pad od 3,4%. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, to su Meme Core, koja je rastao čak 30%, te potom Bitensor, World Liberty Financial, Leo i Ondo. Najveći su gubitnici Polkadot, WorldCoin, Morpho, Internet Computer i Near Protocol. A u svojoj kriptoanalizi Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija između ostaloga govori o prognozama kretanja cijene Bitcoina. Ide li BTC još znatno niže i hoće li dno biti tek u 10. mjesecu ili ono ipak puno bliže no što mnogi smatraju. Zašto je $50.000 za vodeći kripto neka zanimljiva cjenovna razina i koliko je važan 200 SMA? Samo su neke od tema u narednih 10 minuta. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. Od našeg prošlog susreta nije se puno toga promijenilo za cijenu Bitcoina, odnosno još uvijek ne pokazuje nikakvu posebnu snagu, budući da nismo veće vremenske intervale kao što je to tjedni, koji upravo sada gledamo, nismo uspjeli zaključiti barem 2 vremenska intervala iznad ovih vrhova iz proljeća 2024. godine. S druge strane, 200 tjedna prosječna cijena koja je označena ovom crvenom linijom koja djeluje često kao magnet kod samog procesa postavljanja dna još uvijek nije dotaknuta od strane Bitcoina. Drugim riječima, još uvijek smo u tom nekom rangu i očekujemo da će se nešto posebno dogoditi. Vrlo vjerojatno uskoro, ali o tome ćemo nešto kasnije. Sada bi se htio prebaciti na nešto puno važnije u ovom trenutku. Prije nego nastavimo gledati ovaj mjesečni prikaz za cijenu Bitcoina, dakle svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog mjeseca, volio bih se prisjetiti jedne vrlo često korištene rečenice, odnosno korištenog izraza da tržište kažnjava pretjeranu sigurnost. U smislu, kada ljudi smatraju da je nešto sigurno i imaju preveliko samopouzdanje, vrlo često ih tržište kažnjava. Upravo, po mom skromnom mišljenju, se to dešava sada na tržištu kriptovaluta, prvenstveno za cijenu Bitcoina, gdje jako puno ljudi se pojavljuje sa jako puno followera koji uporno tvrde dvije stvari: da idemo još puno niže i da je dno za Bitcoin u 10. mjesecu ove godine. Što je moguće, ali je pretjerano to sigurno izjavljuju. Dakle, tržišta su nepredvidiva i mi moramo ostati otvorena uma i gledati ono što nam pokazuju čartovi, a ne pokušavati predvidjeti svaki trenutak koji će se dogoditi na tržištima. U ovom momentu ono što sam htio skrenuti pažnju jest upravo na mjesečnom prikazu kada gledamo cijenu i kad gledamo RSI. Jer ako malo bolje pogledate u povijesti Bitcoina, RSI koji nam pokazuje snagu je upravo na razinama kao što je to bio kada je postavio dno 2018. godine, kao što je to bilo isto
tamo 2015. godine, a samo je jednom u ovim ciklusima došao ispod tih razina i to je bilo u prošlom bear marketu. Da li je moguće da će se dogodi jednako kao što je to bilo u prošlom ciklusu? Naravno da je moguće, ali ne smijemo si dopustiti da nam se stvara pretjerana sigurnost u takve tvrdnje. Normalno da RSI pokazuje ono što u biti pokazuje cijena i to nije dokaz da nešto ne može još ići niže ako je on oversold, ali budući da se mnogi pozivaju na prošle cikluse, samo želim pokazati evo jednu stvar koja se malo ne podudara onda sa tim tvrdnjama. Čak i da pokaže identičnu situaciju kao što je to bilo 2022. godine, i ako gledamo ovu razinu koja je došla negdje u 6. mjesecu 2022. i usporedimo je sa ovom trenutnom i idemo od najniže cijene do najniže, dolazimo do nekih 12% da je još Bitcoin otišao dolje. Dakle, ako bi to identično išli uspoređivati i povukli bi na oko 12%, došli bi za cijenu Bitcoina na vrijednost iznad 50.000 američkih dolara. Normalno, prošlost ne pokazuje da će se nešto dogoditi u budućnosti, no samo vam želim skrenuti pažnju na evo jedan vrlo zanimljiv detalj što se tiče mjesečnog prikaza za cijenu Bitcoina. Sličnu situaciju imamo i kod kralja altcoina Ethereuma, gdje ako malo bolje pogledamo vidimo da je RSI na mjesečnom prikazu isto u vrlo sličnoj situaciji kao kad je Ethereum postavljao prethodna dna. Odmah da napomenem da ne smatram da je dno postavljeno, naravno postoji mogućnost, ali samo želim skrenuti pažnju. Po mom mišljenju puno smo bliže dnu nego što to mnogi očekuju. No da se nadovežem na to da tržište kažnjava preveliku sigurnost, najbolje se vidi na Wall Street cheat sheet, dakle ovaj grafički prikaz koji prikazuje emocije koje se pojavljaju kod investitora, neovisno o kojem tržištu da se radi. I najbolji dokaz tome jest upravo ono što slijedi iza ove grafike. Kada sad malo smanjimo transparentnost, vidjet ćete da se ovdje radi o srebru. Dakle, kada su svi ili gotovo svi samo pričali o srebru i zlatu kada je bilo na najvećim mogućim cijenama, upravo možete vidjeti kako je došlo do euforije i kako dalje prati srebro psihologiju tržišnih ciklusa. I to sam i osobno vidio na vlastitom kanalu kada sam krajem prvog mjeseca upravo spomenuo da je prilično riskantno ulaziti u srebro po tim cijenama. Puno komentara me uvjeravalo u suprotno i to vam upravo pokazuje to. Da li se mora ispuniti ovaj obrazac upravo ovako kao što to izgleda? Naravno da ne mora. Ja neću biti siguran i reći a srebro mora još dolje, ali svakako volio bi da razmotrite ovu mogućnost da je srebro barem na neko vrijeme ostvarilo svoje najviše cijene. Dakle, opet kažem, nema sigurnosti, ali moramo biti svjesni i moramo biti spremni prihvatiti da je vrlo lako moguće da je srebro na neko vrijeme odradilo svoju najvišu cijenu. I sad da se vratimo opet na tjedni prikaz cijene, kako smo nekako i započeli ovaj naš susret, gdje smo rekli da nam je jako važna 200 SMA na tjednom prikazu. Isto tako da su nam važni vrhovi iz 3., 4., 5., dakle tamo proljeće 2024. godine koje želimo da Bitcoin probije i da mu postanu podrška cijeni ako želimo naravno da Bitcoin raste. No ako ste među onima koji žele dalji pad, normalno da idući scenarij koji biste htjeli da Bitcoin dođe do razina koje je imao početkom prošlog mjeseca, odnosno da testira
barem za početak 200 tjednu prosječnu cijenu. No, bilo što da očekujete, vrlo vjerovatno nešto će se uskoro početi događati, barem ako pogledamo tu neku cikličnost i periodičnost kod cijene Bitcoina, jer kao što sam i za ovaj prošli potez govorio da će mu trebati cca nekih 60 dana, što možete vidjeti i ovdje, dakle ne govorimo u dana, ali plus minus. Isto tako možemo uočiti da od ovog trenutnog lokalnog dna do sada, evo prošlo je gotovo 50 dana, tako da bi vrlo skoro, dakle ja ne kažem da to mora biti točno 60 dana, može se dogoditi već danas, možemo početi padat danas, ali kako odmiče vrijeme povećava se vjerojatnost za novi potez Bitcoina, bilo prema gore, bilo prema dolje. Dakle, za sada smo u rangu i čekamo da vidimo što će se dogoditi. No, poanta ovog svega jest da je dno za cijenu Bitcoina vrlo vjerojatno puno bliže nego što to mnogi u ovom trenutku opisuju. Toliko od mene za danas. Hvala vam na pažnji i do nekog novog susreta. Pozdrav! Hvala ti, Dejane. I dok Dejan čita grafove, Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto gleda fundamente. I to ovaj puta Canton Networka, relativno mladog blockchaina koji je nastao 2024. godine, a već drži visoko mjesto na ljestvici kriptovaluta sa tržišnom kapitalizacijom od oko 5 milijardi dolara. Što ne čudi, jer ovo nije još jedan običan blockchain. Canton Network je mreža dizajnirana za velike institucije poput Goldman Sachsa, Deloitte i BNP Paribas. Vedran otkriva zašto je ovaj projekt prošao ispod radara i kakvu ulogu igra u tokenizaciji globalnog financijskog sustava. Vedrane, izvoli. Pozdrav! U današnjem videu govorimo o Canton Networku. Canton je jedan novi blockchain, nastao 2024. godine. Ja sam ga tek nedavno zapazio i tu kad gledamo već je tu je na 21. mjestu po CoinMarketCapu. Ima već market cap od 5 milijardi dolara, što je stvarno značajno. To nije neki random blockchain, nego je to blockchain od velikih institucija. Njega su pokrenuli Microsoft, Deloitte, Paribas, Goldman Sachs, znači veliki igrači sa Wall Streeta. Taj blockchain nema klasične karakteristike blockchaina u smislu da je decentraliziran, odnosno oni kažu da su decentralizirani, ali oni imaju jedan ograničeni broj 40-ak tih nekih nodova ili validatora koji su zapravo vjerojatno neki insajderi. Teško da možete ući unutra u taj krug. Ono što je zanimljivo da već sad imaju market cap od 5 milijardi dolara, imaju neki svoj poseban wallet, vi ne možete samo tako koristiti ga na Metamasku ili na nekakvom Phantomu ili nekim popularnim walletima. Oni imaju posebne wallete, evo tu na ovoj stranici pišu točno koji su tu. Taj jedan od najpoznatijih je Conzol, to je ovaj tu, gdje se onda vi vjerojatno morate tu registrirati, prijaviti i onda dobijete ulaz. Znači, ovo je više kao neki blockchain za institucije. Što se tiče tokenomije, on ima circulating supply, trenutno je vani 38 milijardi tokena, a mislim da je total supply, nije sam pročitao, ovdje tu ne piše dobro, da će biti 100 milijardi. Zato što oni stalno izdaju nove tokene koji se služe za nagrade validatorima i za održavanje mreže. To je relativno normalno. I ono što je kod njih zanimljivo je da svi fijevi se naplaćuju tom njihovom tokenu i ti fijevi se burnaju. Znači spaljuju se, što znači da je njima to postaje nekakav pritisak na rast cijene. Ako će se konstantno fijevi spaljivati, to znači da ako se ova mreža počne znatno koristiti, onda bi to moglo znatno i podići cijenu. Sad ću vam i reći kasnije malo zašto je uopće ovaj blockchain toliko važan. Evo još da kažem da mu je ticker CC, odnosno CC, to mu je nekakva oznaka. Tu je naravno i njihova stranica gdje možete vidjeti kako oni sebe predstavljaju i šta oni kažu. Naravno ovdje im je i Twitter profil sa skoro 100.000 followera i tu oni objavljuju redovito svoje novosti. A ovdje možemo vidjeti na kojim se mjenjačnicama može kupiti. Evo Bybit, OKX, Kraken, Gate.io, Maxi, KuCoin. Nisu na Binance-u i možda na 2-3 najveće, ali ovo su prilično velike mjenjačnice, tako da su coini prilično dostupni za kupnju. Sad, koja je tu specifičnost tog kantona?
Oni kažu da su napravili blockchain koji čuva privatnost s jedne strane i s druge strane može biti regulatory compliant, znači može biti usklađen sa regulatorima, obzirom da rade za institucije, i ima još jednu posebnu funkciju da nema bridževa između raznih aplikacija. Šta to znači? To znači da svaka banka primjerice će raditi nekakvu svoju hibridnu blockchain mrežu za svoju upotrebu internu na njihovom tom kantonu. I sad te banke međusobno trebali bi te transakcije bridžat između sebe preko nekakvih bridževa. Oni tvrde da neće biti tu potrebno ništa bridžat, nego da će se oni nativno moći komunicirati unutar te kanton mreže, ali unutar tih posebnih nekakvih subneta od banaka i od raznih institucija. Znači, kompletno su se fokusirali na institucije. A kad govorimo o privatnosti, tu je važno reći da nijedna institucija neće ići na, Ethereum blockchain koji je javan i transparentan, jer se tamo sve vidi. Institucije moraju čuvati privatnost svojih klijenata ili svoje poslovne tajne. Neće oni to stavljati na javne public blockchaine, nego će tražiti negdje gdje mogu sačuvati svoju privatnost. Kanton tvrdi da je riješio taj problem privatnosti, da on njima štiti privatnost, da neće biti to vidljivo sve javno, ali da je i u isto vrijeme i kompatibilan sa regulacijom, tako da će moći dio transakcija koje je potrebno zbog regulative moći će prikazati regulatorima. Tako da u isto vrijeme će čuvati i privatnost i riješit će problem regulative, što je isto recimo nekakav jedinstven pristup. Za razvoj kanton mreže zadužena je kanton fondacija. Evo tu imamo nekakvih osnovnih ko su ti validatori, ko su članovi te fondacije i ovdje su članovi uprave. Oni upravljaju s tim nekim developerskim fondom gdje se mogu ljudi prijaviti, evo možete se i vi prijaviti. Možete razvijati aplikacije, možete dobiti grantove za to, možete dobiti neki novac za to. Uglavnom radi se o jednom velikom ekosustavu gdje već postoji nekakvih 100-tinjak aplikacija koje već postoje gore u različitim fazama razvoja. Tu ima i DeFi-a, i novčanika, i mjenjačnica. Možemo tu vidjeti po nekakvim kategorijama, a ovdje možemo vidjeti po utility, znači imamo custody, čuvanje, onda imamo podaci i analiza, alati za developere, mjenjačnice, financije, forenzika i sigurnost, interoperabilnost, likvidnost, plaćanja, stablecoini, tokenizirana imovina, novčanici, evo svi su oni tu poredani i tu sad možete pretraživati koje su sve aplikacije gore. Evo ima i nekih zvučnih imena, Chainlink, Circle, City i tako dalje. Znači ozbiljna imena iz kripta i iz tradicionalnih financija su već uključeni u taj ekosustav i razvijaju nove stvari svaki dan. Evo vidite koliko ih ima, cijelo čudo toga. I sad ono što je najzanimljivije i zašto je uopće taj kanton zanimljiv. A to je da će DTCC sve tokenizirati preko kanton networka. Ajmo vidjeti šta je DTCC. DTCC je Depository Trust and Clearing Corporation. Oni su zapravo jedna od najvažnijih institucija Wall Streeta i uopće financijskog sustava. Svaka dionica, obveznica, ETF, bilo šta, bilo koji financijski instrument, sve to prolazi kroz taj DTCC, oni rade taj settlement, oni kažu kome šta gdje ide, oni to namiruju, zapravo sve to prelazi preko njih. Evo ovdje u ovoj šemi možemo vidjeti, znači oni se zovu Depository Trust and Clearing Corporation, znači oni rade sa dionicama, obveznicama, ETF-ovima i vrijednost imovine pod skrbništvom je preko $100 bilijuna, znači 100.000 milijardi dolara. To je nevjerojatan novac koji ide kroz njih, zato što su oni zapravo u osnovi, oni su neki backbone, neka kičma cijelog tog sustava. Potvrđuju tko kome duguje što, prenose novac i imovinu između stranaka i vode evidenciju ko što posjeduje. Znači kad god kupite neku dionicu, obveznicu, sve to ide preko njih i oni s tim svim upravljaju, oni rade taj settlement i tako dalje. I sad su oni u nekom trenutku rekli mi ćemo to sve tokenizirati, znači govorimo o $100 bilijuna. Oni će to sve tokenizirati, to će sve ići na blockchain, ali ne na bilo koji blockchain, nego upravo na kanton blockchain. I zato nam to daje za vjerovat da će taj kanton napraviti stvarno nešto veliko u budućnosti kad se to stvarno i ostvari. Evo to je znači vijest iz 12. mjeseca prošle godine. Znači da je DTCC napravio partnerstvo sa Kanton Networkom da tokenizira cijelu tu imovinu. To je onako malo je prošlo ispod radara i to nije možda bilo na prvu po nekim vijestima ili možda je, ali to je stvarno velika stvar. To znači da blockchain kao tehnologija ulazi u fintech na velika vrata, odnosno da se cijeli taj
birokratski aparat i financijski aparat svijeta seli na blockchain i da će sve biti u konačnici tokenizirano. Ovdje možemo vidjeti koje su prednosti te blockchain integracije, znači imamo instant settlement, odnosno trenutni prijenos sredstava imovine. Do sada ste morali, tu pod ograničenja vidite da je settlement traje dugo, ima puno posrednika, znači preko puno ruku da je to moralo sve prolaziti da bi se napravio taj settlement i namira, a kad govorimo o blockchainu to ide u iste sekunde, odnosno možda je par sekundi vremena, ali ide instant. Onda ima manje posrednika, to je ovo što smo sad rekli, znači ide direktno, ide izravno s jedne strane na drugu, ne morate imati nikakve posrednike. Znači ta tokenizacija predstavlja digitalno vlasništvo nad fizičkom imovinom i zapravo se radi o totalnoj potencijalnoj transformaciji financijskih tržišta. Znači prednosti su jako vidljive i sad je ta cijela tehnologija sazrela i taj kanton zapravo radi na tome da se ta cijela tokenizacija cijelog tog financijskog sustava Wall Streeta, odnosno tih tradicionalnih financija, da se sve to događa na toj kanton mreži. I zato je ta kanton mreža ima ogroman potencijal. Ja ne kažem, naravno, ovo nije financijski savjet, nikako da ne kupujete i ne ulažete, ja ne znam kako će izgledati ta cijena, kad će to ići gore, da li će ići gore, da li će past, 1000 je tu faktora, ali kažem koje su zapravo bitne stvari kod te kanton mreže, zašto je ona važna i zašto je možda prošla ispod radara, a evo nije dugo u kriptu, postoji tek možda nekakvih godinu i nešto, 2 godine i već za nju možemo reći da evo, ima neke krupne korake i krupne naznake da će napraviti velike stvari u budućnosti. To bi bilo ukratko o Canton Networku i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! Hvala ti, Vedrane. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Pratite nas i na našim drugim kanalima. Uz YouTube, na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje, tu su i naše društvene mreže, a prije svega naš web portal cryptoverse.hr. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.